A sada u 61. minuti nekoliko igrača će ući, ali jednoga moramo posebno pozdraviti. Jedan veliki trenutak, dakle, za hrvatski nogomet, za našu reprezentaciju, ali i općenito, čak bih rekao, i za evropski nogomet, povratak Dudua. Nakon godinu dana, a evo, vratio se Eduardo da Silva umjesto Olića. Dobrodošao nazad nakon godinu dana, nakon više od godinu dana od zadnjeg reprezentativnog nastupa i nakon... Vidite i dio gledališta gdje su hrvatski navijači jučer na treningu, samo dva vjerna navijača iz Splita. Danas se to dosta popunilo, bilo je najavljeno negdje stotinjak, mislim da ima naših i više. Tu su došli pristalice Vatrenih iz Nuštra, zatim iz Osijeka, Riječani, Grobničani, Vinkovčani, Bad Blue Boys iz Zagreb, Torcida Makarska, Mostarci, zatim pripadnici udruge Uvijek vjerni i tako dalje i tako dalje. Evo ih ovdje, fino nakitili su ovaj dio. We can fight.
Ivica Križanac ide odmah prema svom čovjeku kojeg čuva, zgodno je, s obzirom da se ovaj zove Marika, piše Marica, Ivica čuva Maricu u ovoj utakmici. Marika. Marica je ipak nadmudrila Ivicu za sada. Njegovim golom Rumunjska vodi 1-0.